Dobar dan, dobrodošli na radionicu robotike. Mi smo tim Puknuta žica, ja sam Mirjam Cvitanić. Sa mnom su još u timu Celina Marčić, Karla Klapež i Zara i Eva Jakšić. U ožujku smo ove godine sudjelovali na državnom natjecanju u Zagrebu s temom izrade maslinovog ulja na kojem je sudjelovalo više timova iz Hrvatske te također i neki timovi iz Mađarske. Izborili smo prvo mjesto na natjecanju pod imenom Puknuta žica te smo se plasirali na europsko natjecanje u Njemačkoj u Hanoveru koje će biti u 6. mjesecu. Ovogodišnje europsko natjecanje RoboCup Junior održat će se od 30. do 16.6. u Hanoveru u Njemačkoj. Ja sam također i prošle godine sudjelovala na europskom natjecanju koje se održalo u Hrvatskoj u Varaždinu. Europska natjecanja su posebno zanimljiva jer na njima stječemo nova prijateljstva, družimo se i upoznamo prijatelje iz cijele Europe. Naša tema je prerada maslina. Specifično je da svaka obitelj u Bolu posjeduje maslinik i samom temom htjeli smo prikazati cijeli proces od branja maslina do same prerade u tvornici i do konzumacije za stolom. Naš nastup započinje sa kamionom koji se kreće i dolazi do robota čovjeka. Tada čovjek se pokreće i otvara ovu lampu iz koje izlazi masline i panoramu kamiona. Kamion se nastavlja kretati po liniji i kada dođe do vrata se pokrenu i ova tkanina se lagano počne dizati kako bi kamion ušao u tvornicu. Kada kamion uđe u tvornicu, ovaj robot se pokreće i on bi kao trebao predstavljati tu traku gdje se prerađuju masline, a nakon toga pokreće nam se sljedeći robot koji izlazi van tvornice i dolazi do kuhinjskog stola i tada mi sami pokrećemo sljedećeg robota. Dobar dan, dobrodošli na pripreme. Dobar dan, dobrodošli na radionicu robotike. Mi smo tim Puknuta žica, ja sam Mirjam Cvitanić i s menom su još u timu Zara i Eva Jakšić, Karla Klapež, Celin i... Smo ove godine sudjelovali na državnom natjecanju u Zagrebu pod imenom, ne znam kako se zove. Europsko natjecanje održava se od 13. do 16.6.